Ja sam dijete Čikata, odrasla sam na samom rubu te prekrasne park šume od 236 hektara. I onda 1980. pojavio se u dnu uvale Čikat jedan zeleni barba. Jedan veliki spomenik, onako profesorski sa rukama na leđima. Ja sam bila oduševljena. Otok Lošinj poznat je po svojim borovim šumama. Jedno od njih je i park šuma Čikat. Nje ne bi bilo da nije bilo jednog čovjeka. Profesor Ambroz Haračić, jedan od najzaslužnijih i najpoznatijih Lošinjana ikada. Pa možemo reći slobodno da bez Ambroza Haračića, odnosno istraživanja Ambroza Haračića, ne bi bilo ni turizma na otoku Lošinju, odnosno barem ovih njegovih početaka. Jer upravo na osnovi njegovih istraživanja klime otoka Lošinja je došao i prvi gost na otok Lošinj. Bio je to sin doktora Konrada Klara s kojim je Haračić surađivao. Naime, njihov sin je došao na rehabilitaciju i nakon 3 tjedna boravka na Lošinju se u potpunosti oporavio. Ambroz Haračić rodio se u Malome Lošinju 5. prosinca 1855. godine od majke Marije Marelije i oca Andrije Haračića. Podaci o tome se čuvaju u Državnom arhivu u Rijeci. Upisan je u matičnoj knjizi rođenih kao Ambrozijus Nikolaus Felicianus Haračić. Haračić je rođen u stoljeću u kojem je otok Lošinj doživljavao velike političke, gospodarske i druge promjene. Na Bečkom kongresu 1815. Austrija je preuzela bivše mletačke posjede na Jadranu, te je započela svoju pomorsku orijentaciju. Od tada je i Mali Lošinj postao grad pomoraca i brodograditelja. Iste godine, kada je rođen Haračić, u Malom Lošinju osnovana je državna pomorska škola koja i danas djeluje. Kao dijete često bi hodao s djedom po Lošinju i radoznalo ga pitao ime biljke koju bi pronašao. Već tada su ga biljke zanimale. Haračić je osnovnu školu završio u Malom Lošinju, a 1867. godine svoje školovanje nastavlja u Zadru. Više podataka o Haračićevom zadarskom periodu nemoguće je prikupiti. Naime, što se dogodilo? 1943. i 1944. godine saveznici su bombardirali Zadar. 80% objekata u Zadru je stradalo. Pa tako je stradala i ta škola zajedno sa svojom arhivom koja je izgorila u požaru. 1875. upisao se na studij u Grazu. Nakon prvog semestra Haračić je prešao na studij u Beč. Tek uvidom u Haračićeve upisnice ili takozvani indeks možemo zapravo zaključiti nešto više o njegovom studiju. Zanimljivi su podaci o mjestu gdje je stanovao, koji su svi mahom bili u blizini fakulteta. Nalazimo se u Beču, u ulici Smolange Gasse ispred broja 37, gdje je Haračić proveo 3. semestar svoga studija. Na Bečkom sveučilištu studirao je od 1875. do 1878. godine. Haračić se potpisivao dijakritičkim znacima u svih 6 semestara koliko je njegov studij trajao. Zanimljivo, za ime je koristio talijansku varijantu Ambrogio. Zanimljivo je i ono što je Haračić upisao u rubrikama pod materinji jezik. U prvim semestrima on piše da je to talijanski jezik. Dok se u 4. semestru taj talijanski doda još i slavenski, da bi u 5. i 6. semestru napisao samo slavenski jezik.
Sam Haračić je ispisao svojom rukom sve upisnice i ono što je zanimljivo, upisnice sadržavaju u prvom dijelu osobne podatke studenta, a u drugom dijelu predavanja, predmete koje je pohađao, broj predmeta tjedno i profesore koji su te predmete predavali. Da je iskazivao interese za prirodne znanosti, posebno botaniku i meteorologiju, mogu već govoriti podaci da je kao student vodio dnevnik za vrijeme praznika kada je posjećivao Lošinj i da je već tada bilježio imena biljaka i razmatrao o botanici, a najvjerojatnije su ga na to potakle i okolnosti da austrijska javnost u to vrijeme nije mnogo, ili rekla bi možda i ništa, nije znala o našem otoku. Diplomirao je 1878. godine i već iste godine dobio je namještenje u Trstu, u pomorskoj školi. Naime, austrijske vlasti su tada raspoređivale profesore. A sljedeće godine, 1879. premješten je u Malološinjsku pomorsku školu. 1883. škola postaje i službeno imenovana je Meteorološki opservatorij Carsko-kraljevske pomorske škole u Malom Lošinju. Sve bi ostalo na jednoj privatnoj inicijativi da nije se na čelu pomorske škole u kojoj je naš Haračić radio, nije se pojavio jedan sjajan čovjek. Bio je to Eugen Jelčić i sam znanstvenik. No, našli su se oni Haračić po jednom pitanju, a to je da znanost je ona koja svijet vuče dalje. Evgena Jelčića stanovnici otoka ne poznaju. Većina ne zna tko je bio on. Eugen Jelčić bio je vrhunski znanstvenik. Objavio je 19 knjiga i 90 znanstvenih članaka. Samo 11 knjiga objavljeno mu je za njegovog boravka u Malom Lošinju, dok je 14 godina vodio pomorsku školu. Naš školski muzej posjeduje nekoliko programa iz kojih smo mogli iščitati i inventar koji je tada škola posjedovala. Jasno, Eugen Jelčić kao ravnatelj trudio se dobiti mnoge astronomske i meteorološke instrumente, što je i dobivao. Iste godine, 1883. proglašen je i Carsko-kraljevski astronomski opservatorij. Zahvaljujući tome, određene su koordinate Maloga Lošinja. Ispred škole nalazio se top koji je pucnjem označavao podne nekoliko puta u tjednu. Haračić je 1897. godine premješten u pomorsku školu u Trst. Ni u Trstu nije vjerovao, pa je poznato da je tamo napisao udžbenik Geografska podjela bilja i životinja. U Trstu je predavao do 1905. godine kada se ponovo vratio u Malološinjsku pomorsku školu. Kad je 1905. bilo 50 godina pomorske škole, dao tiskati jednu knjigu koja se zove, ali je pisana na talijanskom jeziku, Otok Lošinj, klima i raslinje. To je L'isola di Lusin, il suo clima e la sua vegetazione. To je jedan rad koji je vrlo značajan jer opisuje sve blagodati klime otoka. Dakle, osim što opisuje i hodove svih elemenata koje je mjerio i motrio, on ih povezuje i s vegetacijom, pa samim time i blagodatnim učincima na ljudsko zdravlje. To je i vrijeme kada se može ponositi jednom od najvećih zasluga i priznanja koje je dobio od samog cara Franje Josipa, koji ga je imenovao vitezom, znači uzdigao ga je u rang viteza i dao mu posebnu diplomu kao zahvalu za razvijanje prirodnih znanosti. O počecima i razvoju meteorološke postaje i mjerenjima u Lošinju saznajemo iz samog Haračićevog dijela L'isola di Lusin e il suo clima e la sua vegetazione, gdje on zapravo u poglavlju o povijesti meteorološke postaje iznosi neke podatke. Napominje da na početku nije niko imao interes za njegovu aktivnost, ali da je sam 1880. kada je otišao u Beč, obratio se zamjeniku tadašnjeg Središnjeg meteorološkog zavoda i zamolio za neke instrumente.
Da bi se klimatološka slika nekog kraja mogla definirati, moraju postojati najmanje 10 godina. On je bio jedan od osnivača tih mjerenja i vrlo je dobro znao da je potrebno imati kontinuirani dugi niz mjerenja. Znači, mi imamo mjerenja iz Haračićevog vremena, zahvaljujući njegovoj angažiranosti u kontinuitetu 25 godina. Kada nije mogao sam zapisati, zadužio je svoju suprugu, Mimi, koja je obavljala taj posao mjesto njega. Što je Haračić zaključio na osnovu tog dugogodišnjeg bilježenja, zapisivanja i rada? Zaključio je da je prosječna temperatura kroz cijelu godinu bila 15,2 Celzijuseva stupnja. Isto tako da su izuzetno male oscilacije između dnevne i noćne temperature, da je ujednačena vlaga zraka. Od 1883. netko je svaki dan slao te podatke telegramski u Beč i ti podaci su bili redovito objavljivani u stručnim časopisima. Svi ti podaci su zapravo ključni iz jednog razloga jer su potakli austrijske liječnike i balneologe da posjete Lošinj i nađu tu mjesto za rekonvalescente i mjesto gdje bi se razvijao lječilišni turizam. 13. ožujka 1875. u Malom Lošinju u brodogradilištu izgrađen je brod Imperatrice Elizabeta, a sam car Franjo Josip pozvan je na svečano porinuće tog broda. 1885. godina je još jednog sretnog trenutka za Lošinj, a to je nadvojvoda Karl Stefan kupio je vilu u Velom Lošinju. Čovjek koji je bio strastveni jedriličar i koji je svakako znao za velološinske, malološinske kapetane i za njihove podvige, dakle, diljem svjetskih mora. Odmah na prvi pogled se zaljubio u Veli Lošinj, iste godine kupio tamo kuću i do 1915. praktički svake godine dolazio na par mjeseci na otok i sa sobom naravno povukao veliki dio Bečkog dvora. U jednom siječanjskom danu Lošinj su posjetili glasoviti austrijski balneolog, docent balneologije Konrad Klar sa svojim sinom Walterom. 1885. godine jedan mladi otac zabrinut za zdravlje svoga sina traži po karti otok na kojem bi eventualno brzo i lako mogao doći da njegov sin, koji je bio teško, dakle oporavljao se nakon jedne teške bolesti, nađe mogućnost oporavka. Dječak je prije toga bolovao od šarlahove difterije i trebao je oporavak. Što je Konrada Klara navelo da posjeti upravo Lošinj i da ovaj otok izabere kao oporavilište za svoga sina? Naime, saznao je iz austrijskih časopisa Haračićeve podatke i Haračićeve studije o klimi koje je nakon 5 godina Haračić već mogao s pravom izvoditi neke zaključke. Nakon toga saznanja, dr. Konrad Klar kontaktirao je profesora Haračića i odlučio da ode sa svojim sinom Walterom na Lošinj, vjerujući da će mu ta klima pomoći u oporavku. Na Lošinj su stigli 21. siječnja 1885. godine, a pri dolasku ga je dočekao profesor Haračić sa svojom suprugom Mimi i zaželio im dobrodošlicu. U 3 tjedna taj mladi dječak se potpuno oporavio. O samom posjetu Konrad Klar napisao je članak
u eminentnom bečkom medicinskom časopisu Österreichische Badezeitung pod naslovom 3 zimska tjedna na otoku Lošinju. 3 tjedna i dan danas se smatraju idealnim razdobljem koji moraju boraviti, i to u zimskom periodu, na ovom našem otoku ako žele potpuno ozdraviti. Vijest o ozdravljenju dječaka se pročula na Bečkom dvoru, zainteresirani su se brojni znanstvenici i tu u biti počinje i razvoj turizma otoka Lošinja. No to nije bio jedini članak, poslije toga su se nizali i drugi članci u drugim medicinskim časopisima. Upravo već sljedeće godine, 9. veljače 1886. je osnovano i turističko društvo na otoku Lošinju koje je potpomogao i dr. Leopold Schreter sa davanjem donacije od 20 dukata za osnivanje društva. Poznatog interniste i oca laringologije, čovjeka koji je uz Klara učinio sve da u sljedećih 6-7 godina Mali i Veli Lošinj postanu zimskim klimatskim lječilištima. Sam početak rada društva je bilo 28.3.1887. kad je društvo napravilo prvu planinarsku stazu za dolazak princa Rudolfa Habsburga, prestolonasljednika, koji se iskrcao sa svojim brodom na uvali Radiboj blizu Osora i popeo se na vrh Televrina, odnosno na vrh Osočice, i upravo ta staza se slovi kao prva planinarska staza na hrvatskim otocima. U vrijeme boravka na Lošinju u travnju 1886. dr. Leopold Schreter von Kristeli sastao se s nadvojvodom Karlom Stjepanom Habsburškim u njegovoj velološinskoj vili, gdje je nadvojvoda sa suprugom Marijom Terezom provodio medeni mjesec. Možemo samo pretpostavljati o čemu su razgovarali, no samo 6 godina kasnije, u lipnju 1892. Veli i Mali Lošinj proglašeni su državnim klimatskim lječilišnim mjestima. Preporuka nadvojvode i velikog zaljubljenika u Veli Lošinj zasigurno je tome bar malo pripomogla. Sve akcije koje su poduzeli austrijski liječnici i lošinjski uglednici rezultirale su jednim značajnim događajem, a to je proglašenje Malog i Velog Lošinja klimatskim lječilištima i oporavilištima 1892. godine. Tu 1892. godinu možemo smatrati početkom zlatnog doba lošinjskog turizma koja je trajala sve do početka Prvog svjetskog rata. Predsjednik turističkog društva bio je ravnatelj pomorske škole Eugen Jelčić, a potpredsjednik bio je Ambroz Haračić. Eugen Jelčić sastavio je i 1888. prvi turistički vodič. Turistički vodič navodi da je izgrađen već i prvi hotel Vindobona koji ima 13 moderno uređenih grijanih soba. Naglašeno je to grijane sobe, jer moramo znati da u to vrijeme zapravo su turisti posjećivali more od Božića do Uskrsa. Recimo, to je bio neki period turizma u to vrijeme. Isto tako kasnije u Velom Lošinju otvoren je hotel k nadvojkinji Renati. Vlasnici pansiona bili su većinom austrijski državljani, ali evo recimo pansion Vindobona je bilo vlasništvo naše domaće gospođe Marije Rodinis. Turističko društvo brinulo je o uređenju staza, putova, šetnica. Turistički vodič navodi i već bogatstvo zasađenog bilja, jer je tad u međuvremenu pokrenuto i pošumljavanje i poljepšavanje Lošinja. Čak navodi i da je grad Lošinj grad 1000 agava. U turističkom vodiču navodi se i da u gradu postoji lučka uprava, carinarnica, banka, pošta, drugi uredi, organizacije, turističko društvo, škola, pomorska škola, pučke škole. Možda je manje poznato, lječilišna sezona je trajala od početka 10. mjeseca do kraja 5. mjeseca i u tim godinama
Lošinj je negdje sa početnih nekih 500-tinjak dolazaka, već u sljedećih 10 godina broj dolazaka se povećao na nekoliko tisuća, da bi 1908. mislim ta brojka se došla na razinu 8000 dolazaka, a treba uzeti u obzir da su onda gosti boravili najmanje 30 dana. Ljubav prema biljkama je pratila Haračića kroz cijeli njegov život. Iako znamo da ih je prikupljao kroz 4 desetljeća, ali možemo pretpostaviti da se ta njegova ljubav pojavila već u djetinjstvu, nakon toga u vrijeme školovanja u Zadru, a činjenica je da je za vrijeme studija, dok je boravio u Beču, i pisao dnevnik o biljkama svoga kraja. Rezultat toga je herbarij od preko 4000 herbarskih listova koje on prikupio, te biljke prikupljao preko 30 godina na 209 lokaliteta na otoku Lošinju. Ali ne samo na otoku Lošinju, nego i nešto na Cresu, a pogotovo u arhipelagu, znači na Unijama i na Susku ili na Iloviko. Taj herbarij je najveći ikad sakupljeni herbarij na jednom jadranskom otoku. Sudbina Haračićevog herbarija je posebna priča. Naime, treba znati da je Haračić umro 1916. godine u jeku Prvog svjetskog rata, a da je povijest nakon tog Prvog svjetskog rata donijela novu sudbinu otoku Lošinju. Naime, uspostavljena je talijanska vlast. Talijanske vlasti nisu marile za hrvatsku baštinu, tako da je Haračićev herbarij spasio muž njegove posvojene kćeri Dinko Kozulić. On je herbarij 1920. godine premjestio u Zagreb i danas se nalazi u Botaničkom zavodu. Nalazimo se u zbirci Herbarium Croaticum, koja je najveća i najstarija herbarijska zbirka u Hrvatskoj. U našem herbariju čuvamo materijale od svih najpoznatijih i najaktivnijih hrvatskih botaničara koji su sakupljali materijal na području današnje Hrvatske. I između ostalog i materijale od Ambrza Haračića. Haračiću treba odati još jedno priznanje. Uz prikupljanje biljaka bilježio je i domaće nazive lokaliteta. A to je danas važno jer u to vrijeme, kada su Austrijanci izrađivali topografske karte, nije bilo domaćih naziva na tim kartama. Tako da je on spasio jedno jezično blago za buduće naraštaje. Haračić je posebnu pozornost posvetio endemskim biljkama. Jednu koju je uočio opisao je i u eminentnom znanstvenom časopisu bečkom Zoologisch Botanische Gesellschaft, a to je biljka Scolopendium hybridum, odnosno specifična vrsta paprati. U to vrijeme botaničari u Austriji su mislili da je izumrla. I ovaj Haračićev članak je jasno pobudio jednu veliku senzaciju. Osim toga bilježio je i narodna imena biljaka. Pa je tako 1894. u glasniku Hrvatskog naravoslovnog društva objavio i popis biljaka sa specifičnim narodnim imenima Lošinjskog otočkog kraja. I u tom Haračićevom popisu je preko 900 specifičnih narodnih imena biljaka. Povijesni istraživači, znači istraživači iz prošlog i pretprošlog stoljeća, imali su dosta drugačiji rukopis nego što danas imaju ljudi i iz tog razloga su njihove etikete na herbarskim primjercima prilično teško čitljive. Ovdje imam kod sebe šifrarnik koji je izrađen za rukopis baš od Ambroza Haračića i evo ja ću reći iz svog osobnog iskustva da je meni osobno njegov rukopis jedan od teže čitljivih. Pošumljavanje Lošinja je zapravo bio jedan logički nastavak turističke djelatnosti i aktivnosti. Ideja da se pošumljavanjem može poboljšati mikroklima. To zvuči čak i za naše današnje vrijeme kao vrlo odvažna ideja.
Nedugo nakon osnivanja samog društva, turističkog društva je počelo sa radom i društvo za pošumljavanje, poljepšavanje otoka Lošinja točno 10. srpnja 1886. godine. Pokretački odbor činili su ugledni ljudi Lošinja. Osim Haračića bio je tu i općinski načelnik Mateo Vidulić, zatim ravnatelj Eugen Jelčić, Šime Kvirin Kozulić i mnogi drugi. Društvo se službeno zvalo Društvo za pošumljavanje i poljepšavanje Malog Lošinja. Prva ideja o pošumljavanju otoka došla je jednako sa Haračićeve strane kao i od strane Leopolda Šretera. U Lošinju je najomiljenija anegdota o tome kako je sve krenulo. Doktor Šreter i Haračić šetali su Čikatom. Oko njih prostirala se pustoš, golet, krš i stijene. Sliku tog divljeg krajolika lako je zamisliti kad pogledamo razglednicu iz toga vremena. Dok su razgledavali okolinu, Haračić se okrenuo prema Šreteru i rekao: sve je ovo lijepo, more, obala, ali da je tu šuma, to bi bilo idealno. Samo ne znam kako to ostvariti. Šreter je zastao, pogledao oko sebe, potom izvadio svoju lisnicu i iz nje uzeo dukat od 20 kruna. Pružio ga je Haračiću te rekao: to je početak. Haračić je pogledao u dukat i odmah shvatio da je to više od običnog novčića. Bila je to investicija u budućnost. Pošumljavanje je započelo već u jesen iste godine. Prvi primjerci borova kojima je trebao biti pošumljen Čikat stigli su iz Austrije. Donirala ih je vlada. Bilo su 3 primjerka bora. Austrijski bor, parolinijski bor i alepski bor. Zašto je Haračić i njegova ekipa, zašto su izabrali alepski bor kao prevladavajuću vrstu? Upravo zato što alepski bor može rasti na najgorem kamenu, za razliku od pinije koja traži duboko tlo ili čempres isto tako. Brže raste od drugih vrsta borova kao što je autohtoni crni bor ili dalmatinski bor. I treći najvažniji razlog je bio što odbacivanjem iglica najbrže stvara šumski humus. Same sadnice prvo su se kupovale, a onda su organizirani rasadnici, znači i sjemenki su uzgajani na samom otoku. Društvo nije imalo samo zadaću pošumiti. Bilo je zadaća i poljepšati, kao što je i sam naziv društva rečeno, Društvo za pošumljavanje i poljepšavanje Malog Lošinja. Pa su stoga nabavljene i mnoge sadnice egzotičnog drveća. Palmi, juka, čempresa, oleandra. Članovi društva trudili su se i organizirati i uljepšati šetnice, postaviti klupe. Te sadnice je trebalo prvo vrijeme zalijevati. Lošinjske žene su u kacama nosile vodu do sadnica i svaku bi zalile. Te sadnice je trebalo svake godine oko njih čupat korov da ih ne zaguši dok ne stasaju borići. Te sadnice je trebalo zaštititi od jakog sunca, pa su oko njih radili male gromačice. Postoji pismo općinskog lugara koji zahtjeva od općine da se kazni vlasnika konja koji je bez nadzora uništio tek posađene sadnice. Ili pismo u kojem Malološinjska općina obavještava Velo Lošinjsku da su vandali počutpali kolce duž puta između Malog i Velog Lošinja i da se zahtijeva da se pronađu počinitelji. To društvo na čelu s Haračićem kao organizatorom pošumljavanja u sljedećih 6 godina posadilo je 500 000 sadnica. 500 000 rupa je trebalo biti iskopano u ljutom kršu. 300 000 sadnica je preživjelo. Kako je moguć bio tako grandiozan poduhvat? Pitamo se danas. Odgovor možda leži u nečemu što je Haračić zapisao u svom izvješću. Samo ljubav prema zavičaju može podržati i potaknuti poduhvat čiji se korisni rezultati ne mogu nazrijeti brzo. Zanimljivo da ga mnogi autori koji ga citiraju i pišu enciklopedijske natuknice o njemu zapravo spominju kao geografa. Napisao je da je od starijih saznao
kako su neki brežuljci i predjeli Lošinja dobili ime. Na primjer, Velopin po lijepoj Piniji, Belo Pino, Bričina po Briki, Dubovica po krastu Dubu, Vresikovo po Vrijesu. Haračić se bavio i gospodarskom geografijom. Zapisao je da je u to vrijeme na Lošinju živjelo nešto više od 7300 stanovnika. Bio je i biolog, arheolog, etnograf, zoolog. Haračić se i amaterski bavio fotografijom. Evo, i to je jedan podatak o njegovoj svestranosti. On je na svojim fotografijama ostavio trag mnogih sportskih, društvenih, školskih i drugih događanja. Neke fotografije prikazuju panorame Lošinja koje je Haračić snimio penjući se na brežuljke u okolici, na Velu Stražu ili na Umpiljak. Neke fotografije prikazuju lošinjske veslačke regate. Mi imamo veslačku regatu na Lošinju, veslačku regatu Pasara, koji je sliko tu regatu. Na bazi njegovih fotografija možemo sada raditi nekako određene scenske prikaze. Snimio je uplovljavanje korvete Albatros i fregate Radecki u Lošinjsku luku. Snimio je ribare na privlaci koji povlače mrežu Zagonicu. S terase svoje kuće snimio je župnu crkvu u Malom Lošinju. Snimio je posjet ministra za bogoštovlje i nastavu. Fotografija prikazuje veslače nautike u školskom brodu Kuteru, u kojem se nalaze ravnatelj škole Eugen Jelčić i ministar sa ženom koji su se zaštitili suncobranom. Snimio je nekoliko fotografija iz obiteljskog života, pa tako i jednu u dvorištu sa svojom suprugom Mimi, gdje se drže za ruku, a u pozadini na prozoru vidi se meteorološki instrument. Dvorište kuće pretvorio je u pravi botanički vrt. Posadio je biljke, a pored svake vidi se štapić s pločicom na kojoj piše njezin latinski naziv. Također, snimio je svoju kuću koja se danas nalazi na adresi Zagrebačka 20 i na omotnici napisao da je to meteorološka stanica. 1894. godine Haračić je sa svojim učenicima bio na Osorčici. Veseli učenici Haračić uživali su u pogledu na Lošinj, Osor, otoke Susak i Unije. Haračić je s učenicima zadovoljno nazdravio i za uspomenu svojim fotoaparatom snimio zajedničku fotografiju. Na fotografiji je prikazan Haračić koji sjedi okružen učenicima. Neki od učenika imaju bocu u rukama i piju. Na jednom od negativa koji su sačuvani u Lošinjskom muzeju postoji i Haračićev portret. Na omotnici tog negativa zapisao je da je snimljen fotografskim aparatom nekog poručnika. Fotografije nisu umjetničke vrijednosti, ne možemo ih smatrati vrhunskim nekim uracima. Neke su presvijetle, neke tamne, neke imaju greške, ali su izuzetan dokumentaristički materijal i oslikavaju Haračićevu privrženost rodnom kraju, obitelji, školi, ljudima i društvu. Preporod u Istri i na Kvarnerskim otocima je kasnio. Trebale su se stvoriti određene okolnosti. Nije bilo dovoljno obrazovanih ljudi, pa je preporod potekao i iz redova svećenstva. Tako je jedan od značajnih istarskih svećenika, Juraj Dobrila, 1870. godine pokrenuo našu slogu. List koji će odigrati izuzetnu važnost u hrvatskom preporodu ovih krajeva. Istovremeno, 1893. osnovana je Družba Svetog Čirila i Metoda za Istru. Haračić se najvjerojatnije 90. godina nije mogao uključiti jer je to vrijeme službovao u Trstu. Međutim, nakon svog povratka, to je bilo 1905. godine, Haračić se intenzivno uključuje. Tu je našao savršen par u Šimunu Kvirinu Kozuliću koji je u Beču završio pravo
i 26 godina je predavao pomorsko pravo u Lošinjskoj pomorskoj školi i bio je veliki domoljub. Njih dvojica su kroz družbu Čile i Metoda uspjeli prikupiti priloge i osnovati Hrvatsku pučku školu. Osnovali su i zabavište, mi bi danas rekli dječji vrtić za djecu na hrvatskom jeziku. 1905. kada je izdao tu glasovitu knjigu L'isola di Lusignan su clima e la sua vegetazione, namijenio sav prihod od knjige fondu za siromašne učenike i njihovo obrazovanje. Harečić je bio svjestan koliko je jezik važan za očuvanje nacionalnog identiteta u vrijeme kada su na Lošinju prevladavali talijanski utjecaji u administraciji, obrazovanju i kulturi. Njegova upornost u očuvanju i promicanju hrvatskog identiteta očitovala se i u pisanju svojeg prezimena Haračić dijakritičkim znakovima Č i Ć. Ovakvo pisanje bilo je simbol otpora stranom utjecaju i znak poštovanja prema jeziku i tradiciji. Čak je i sama diploma koju je 1904. godine dobio od cara Franje Josipa I. zapravo poštivala tu Haračićevu želju. To je izraz velikog poštovanja i ugleda koje je Haračić stekao tijekom svog života. Društvo za štednju i zajmove, poznato kao Posujilnica u Malom Lošinju, osnovano je 1901. godine. Posujilnica je pružala financijske usluge lokalnom stanovništvu po nižim kamatama od bankara i trgovaca koji su bili Talijani. Haračić je bio glavni povjerenik te Posujilnice. Tko se učlanjivao u Posujilnicu? Obični ljudi, da bi mogli posuditi novce uz minimalne kamate. Posuđivanje novaca je bilo u rukama Talijana i kamate su bile strašne. Haračić se politički više angažirao nakon što je otišao u mirovinu. U Državnom arhivu u Zagrebu postoji bogata korespondencija između Haračića i Vjekoslava Spinčića, tadašnjeg prvaka preporoda Istre i zastupnika u Carevinskom vijeću u Beču. Korespondencija sadržava 18 pisama koji su pisana u razdoblju od 1909. do 1915. godine. Dok nisam došla do tih pisama, do tada sam Haračića smatrala jednom distanciranom i rezerviranom osobom koja živi u svom intelektualnom, profesorskom i znanstvenom svijetu. Međutim, ta pisma su mi otkrila koliko je sam Haračić bio emotivan. Naime, iskazuje često zabrinutost za situaciju u svom Kotaru. Čudi se često kako ljudi mogu biti tako pohlepni, nepošteni. Posebno u jednom pismu Haračić ističe kako su općinski načelnici i kotarski kapetan zajedno jedna, nazvaću ih, klika koja radi samo za dobrobit sebe. To pismo je pisao u jednoj velikoj ljutnji i ogorčenju. Naš je otok apsolutistički vladan po svih iredentističkih vođa. Veli Lošinj po Kumičiću načelniku, koji je bio bojadisao dimnjak u 3 talijanskih boja za prokositi nadvojvodi. Mali Lošinj po Oktaviju Martinoliću, poznatom vođi naših Talijanaša. Osor i Nerezine po Eliodoru Braku Faktotum pošte, Brzojava, subvencionirane ribarske zadruge, kaze rurale i svega što imaju tamo, tako da iz dobitaka ovih institucija mogu dobro živjeti on, njegov otac i sva njegova svojta. Pitam se sada kako je moguće da samo 3 čovjeka mogu zapovijedati na cijelom otoku bez ičije pomoći. Imaju pomoć, itekakvu. Kotarski kapetan sa svim državnim aparatom je njima najprvi pomoćnik. Naša sloga često piše članke o toj ugroženosti. U jednom članku čak spominje hrvatska prezimena na otoku i između ostalih je i Haračićevo prezime i govori kako se oni u javnosti služe hrvatskim jezikom i pišu svoje prezimene hrvatskim znacima, a da ih se zapravo doživljava kao buntovnike. Razlog zbog čega se Haračić dublje angažirao u politici bila je smrt njegovog prijatelja Šima Kvirina Kozulića, dugogodišnjeg zastupnika u Istarskome pokrajinskom saboru. Odbor za Hrvate i Slovence u Istri predlaže da Haračić umjesto njega zastupa otoke Lošinj i Cres.
Haračić je 1912. godine glasovanjem izabran za zastupnika u tom saboru. U jednome pismu Vjekoslavu Spinčiću Haračić opisuje putovanje po otocima Lošinju i Cresu. Piše da je bio šokiran situacijom koju je tamo zatekao. Opisuje da su neka sela totalno izolirana, da ljudi siromašno žive, da je teška opskrba vodom. Tako, na jednom od političkih sastanaka naglašava problem opskrbe vode i iznosi ideju da bi se Vransko jezero trebalo iskoristiti za opskrbu vodom stanovnika otoka Lošinja i Cresa. Dakle, već 1913. Haračić razmatra tu ideju i predlaže da se izgradi vodovod čiji jedan krak bi bio vodio do Cresa, a drugi krak do Maloga Lošinja. I zapravo cijela ta ideja realizirana je tek nakon Drugog svjetskog rata. Tek 1960. godine je u Lošinju potekla voda iz Vranskoga jezera i realizirana ta Haračićeva ideja. Haračić je bolovao na plućima, što znamo još iz vremena kada je bio u Trstu. O tome da je bolovao tijekom cijele 1916. godine saznajemo iz računa za lijekove i liječenje koji se nalaze u ostavinskom predmetu. Zdravstveno stanje mu se pogoršalo i umro je u svojoj kući u Malom Lošinju 1. listopada 1916. godine u 61. godini života. Osmrtnicu i nekrolog objavile su novine Hrvatski list, glasilo koje je izlazilo u Puli. Nekrolog počinje tekstom. Nemila je smrt ugrabila ovih dana hrvatskom narodu u Istri opet jednoga od najvrijednijih sinova, umirovljenog profesora i narodnog zastupnika Ambroza Viteza Haračića, koji ostavlja za sobom uspomenu na obilje zasluga kao profesor prirodoslovac, kao narodni ekonom, kao politički vođa i kao školski vještak. U svojoj oporuci, koja se nalazi u Državnom arhivu u Rijeci, imenovao je svoju suprugu Mariju Mareliju za jedinog nasljednika cjelokupne imovine. Koju on imenuje u tom dokumentu La mia carissima consorte, moja draga životna suputnica. Nakon smrti Marije Marelije, 30. godina, kuću u kojoj je živio posljednje godine života preuzela je njegova posvojena kćer Džina i u njoj je živjela sa svojim suprugom Dinkom Kozulićem. Posvojena kći, Regina Prosen, odnosno kako su je zvali Džina, i njen suprug dr. Dinko Kozulić, lošinski liječnik, imali su jednoga sina, Ivana Kozulića, koji je također bio liječnik. Tu kuću je nakon Dinkove smrti Džina 1977. godine prodala, a od obiteljske prijateljice Kozulićevih saznala sam da je dio novca od prodaje kuće namijenila podizanju spomenika Ambrozu Haračiću. Ivan Kozulić vjenčao se za Blaženku Mandić i oboje su živjeli u Rijeci. Zanimljivo, Blaženka Mandić umrla je 2016. godine upravo na 100. obljetnicu Haračićeve smrti. Nakon njene smrti imetak koji je ostao iza te Haračić-Kozulićeve ostavštine naslijedili su njeni nećaci, obitelj Mak iz Zagreba. Godine 1980. na 100. obljetnicu dolaska Ambroza Haračića kao mladog profesora u Mali Lošinj i početka njegova meteorološkog mjerenja podignut je spomenik na Čikatu. U organizaciji obilježavanja 100. obljetnice sudjelovao je i povjesničar Julijano Sokolić. Kako sam ja bio u kulturi, a i skupština je bila organizator svega toga, onda smo zamolili akademskog kipara Antu Starčevića, komu je mama iz Malog Lošinja, inače Ana Moričić, da nam napravi Ambroza Haračića za jedan trajni spomenik u bronzi. I da bi se konačno i u krugovima van Lošinja saznalo više o Ambrozu Haračiću, onda se organizirao znanstveni skup. 1980. su postavili Haračiću kip u dnu uvale Čikat. Stoji on na profesorskoj pozi, gleda na vrata od Čikata, gleda prema Susku, prema pučini. 1985. doselila sam se u Mali Lošinj i odmah po doseljenju zaposlila u srednjoj školi.
No, 1990. uslijedile su demokratske promjene i tadašnji ravnatelj, profesor Tomislav Gospodnetić, predložio je da se ipak škola preimenuje i da se da ime po znamenitom lošinjskom profesoru Ambrozu Haračiću. A ono što imamo danas, a što je vidljivo na Lošinju od Ambroza Haračića, to je prvenstveno spomenik Ambroza Haračića na Čikatu u uvali Ostrugova, na mjestu odakle je on krenuo i sa sadnjom borova na Čikatu. Imamo srednju školu Ambroz Haračić koja od 1990. nosi njegovo ime i imamo ulicu Haračićeva koja nalazi se na predjelu Priko i koja nosi njegovo isto tako ime. Tako da to su nekakve 3 znaka u Lošinju koje nosi baš vidljivo ime Ambroza Haračića. Zahvaljujući profesorici Lidiji Kosmos, šira javnost bolje se upoznala s Ambrozom Haračićem. Kao profesorica povijesti u Pomorskoj školi u Malom Lošinju, s učenicima je istraživala različita područja Haračićeva rada i života, te je na taj način došla do značajnih podataka i spoznaja. U školi smo zapravo 2018. Otvorili mali školski muzej. Uz eksponate vezane za školu imamo i jednu vitrinu u kojoj imamo sačuvane predmete Ambroza Haračića. Po svemu što je Haračić radio, zaslužio je svoj muzej. Možemo samo zamisliti što je iza njega ostalo. Nepregledni niz korespondencije, pisama koje je pisao. Znamo za pisma Spinčiću. Ali gdje su ona koje je Spinčić pisao Haračiću ili neki drugi prirodoslovci, profesori, intelektualci tog vremena? A ovih par predmeta uspjela sam dobiti zahvaljujući lijepoj susretljivosti obitelji Mak koja danas posjeduje većinu te Haračić-Kozulićeve ostavštine. Nešto u ovoj vitrini je darovao i gospodin Julijano Sokolić, veliki ljubitelj zavičajne povijesti. Ja sam Haračića upoznala još u osnovnoj školi, u višim razredima osnovne škole, naravno na nastavi povijesti. On je neizostavna figura kad se govori o zavičajnoj baštini, zavičajnoj povijesti i tako smo se nekako upoznali. A onda dublje upoznavanje je bilo kroz skupinu Mladi povjesničari koju je vodila naša profesorica Lidija Kosmos, a ja sam bila članica te skupine od 2008. do 2012. Dolazili smo često na županijska i državna natjecanja i obično su povjerenstva uvijek se znala našaliti tko o čemu, Lošinjani opet o Haračiću. Ali to je tako, kada jedna figura iz 19. stoljeća zapravo i dan danas u 21. stoljeću ima utjecaj na sve naše živote. Naši učenici škole su uključeni kao vodiči kroz školski muzej i ove godine je bila želja da se napravi okvir posvećen Haračiću u kojemu su zapravo sve njegove aktivnosti. I na staru školu u gradu stavili smo spomen ploču da i tamo se podsjetimo na Ambroza Haračića. Profesorica Kosmos također je uvela i tradiciju, pa smo onda svake godine, početkom školske godine, dakle 1. listopada, na dan kada je Ambroz Haračić umro, odlazili na njegov grob. Ostavili bismo ondje vijenac u ime škole, kratko zastali, razmišljali o njemu, o svemu što je učinio i koliko nas je zadužio. Tijekom tog istraživanja nastala je ogromna dokumentacija. Sve ono što sam godinama prikupljala sa svojim vrijednim učenicima, na neki način staviti na papir. I tako je nastala ova knjiga. Kako to da je klima na Lošinju ostala više manje nepromijenjena? Zahvaljujući moru. Oko otoka ide topla struja sa juga prema sjeveru i sa obje strane otoka obgrljuje, dakle, more, to toplo more, naš otok. More nije samo slana voda, to je čitav niz mikroelemenata koje kada valovi udaraju o stijene, a Lošinjska obala je kamenita, raspršuju se vrlo sitne kapljice koje mi udišemo hodajući uz more. Jedan element je i jod, dakle jod koji je neophodan čovjeku, ali koji je i dezinficijent. Kad se to pomiješa sa eteričnim uljima koje isparavaju, dobivamo jednu ljekovitu smjesu koja i dalje blagotvorno djeluje na ljudski organizam. Lošinj je taj sa svojom mikroklimom, sa svojom vegetacijom koji vam 24 sata daje terapiju, a da vi u stvari to niti ne osjetite. Ja se uvijek smijem mojim turistima, pogotovo recimo iz Milana koji je poznat po zagađenju.
Njima je valjda dovoljno 10 minuta da po Čikatu prošeću i onda se vraćaju doma i idu odmah spavati, jer su umorni jako, jer ih je omamilo. Naravno, kad se ti tako dubinski opustiš i naspavaš, onda si nov čovjek. Znači, mi smo previše možda lokalno uronjeni u to da bi shvaćali vrijednost toga, ali ti ljudi koji nama dolaze kroz cijelu godinu i gdje vidiš na njima promjenu, ti govori da ovo zaista jesu pluća, ne samo grada, nego čitavog otoka. Ja sam i sada prije ovog snimanja završila jedan razgovor sa našom pacijenticom koja ima, moram reći, izrazito teško bolesno dijete i koja bez Lošinja, a probala je, vjerujte, cijelu hrvatsku obalu, ali zaista samo Lošinj je mjesto gdje to njeno dijete barem na 3-4 tjedna dobije olakšanje svojih teških simptoma. Koja je klima najugodnija za ljude? Pa to je upravo klima koja nema velike oscilacije, dakle koja bi tijekom godine imala što manje varijacije. Lošinj je dakle otok koji upravo obiluje ovakvom klimom. Lošinjska klima, da je možemo spakirati u bočicu i prodavati, bili bi najbogatiji na svijetu. Zahvaljujući upravo vizijama nekoliko pojedinaca od prije 130-140 godina, mi ovdje ubiremo plodove njihovog rada. Zahvaljujući njemu, znači klimi, a i sadnje, on je poslije vodio sadnju borova koje su sada oko nas, to je za naš turizam neprocjenjivo. Samo zbog toga bi ga trebali onda držati kao najvećeg čovjeka koji je pomogao našem turizmu i školstvu. Da nije bilo Ambroza Haračića i njegovih meteoroloških mjerenja, teško mi je uopće zamisliti da bi tako rano otok bio otkriven u svijetu turizma. Poznata je njegova jedna izreka, samo ljubav prema zavičaju može potaknuti one projekte gdje nisu vidljivi rezultati u kratkom roku. Mi danas nasljeđujemo ono što je on pokrenuo i njegove benefite vidimo do dan danas. On je u svom životu postao jedna vrsta mosta između prošlosti i s druge strane premostio je zalazak jednog vremena u izlazak sunca turističkoga, kojem vjerujem da ćemo se na kraju vratiti u onom obliku kako je krenulo prije 140 godina. Haračić nas uči kako se voli zavičaj. Uči nas kako se vole ljudi. Sve što je činio, činio je na dobrobit i korist ljudi. Činio je dobro. Dobrim djelima moguće je mijenjati svijet. Tijelo zemlji nek je zrno, duša preseli u drvo, u tišinu svojih godova. Kao paučina ispletena, sva su lica, sva imena, samo svjetla noćnih brodova. Mogu biti bor na vjetru, sam u mraku, sam na svjetlu, drvo u tišini šume, jer me šume sve razume. Mogu biti to što jesam, zabludama svojim tesan,
živo drvo ispod kore. Čekam ruke da me stvore, da bi bio veslo broda, spokojan kraj divljih voda. Šibice što noću vide, bijeli štap što zna gdje ide. Biti jedna od dasaka koja oda od koraka. Odškrinuta vrata sobe, puštam svjetlo što te zove k meni. Što te zove k meni. Ljubav da prolista, na koncu čista, ko sunca trak. Pusti Bože da je slavim, te ruke stavim, dušu za kraj.